Dragi naši čitatelji, dragi prijatelji našega portala diaspora.hr, nalazimo se ovdje pred zgradom Hrvatskog etničkog instituta u Chicagu, koji je pokretač i izdavač našega portala kojega vi tako vrijedno pratite. Hrvatski etnički institut je središnja institucija Hrvata u Sjevernoj Americi koja se bavi sakupljanjem, istraživanjem i prezentiranjem građe o Hrvatima, o njihovoj povijesti i o njihovoj sadašnjosti na ovom velikom kontinentu u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi. Osnovani smo 1975. Kroz ovih gotovo 50 godina puno je toga rađeno, puno je toga napravljeno i prije 2 godine smo napokon zakoračili u 21. stoljeće i s vama smo svakoga dana preko našega portala Diaspora.hr, koji danas obilježava 2 godine svoga nastanka. Želim ovim kratkim videom pozdraviti sve vas i prezentirati vam naše ideje i ponešto od onoga što želimo raditi i što planiramo za budućnost na portalu diaspora.hr. Stoljeće odlazaka, patnji, uspjeha, nostalgija i nadahnuća, s tragovima u akademijama, izumima, ulicama, crkvama, grobljima i potomcima, a sudbinom na raskrižju svjetova, sukoba i tragedija. Vrijeme je da ih ne zaboravimo. Diaspora.hr, knjiga dobrih ljudi. Prije 2 godine na današnji dan ovdje iz Chicaga je pušten naš portal Diaspora.hr. Kroz ove 2 godine objavljeno je jako puno lijepih, korisnih članaka kojima smo pokušali obogatiti vašu dušu onim autentičnim pričama naših iseljenika. Kada smo pokrenuli portal Diaspora.hr, nazvali smo ga Knjiga dobrih ljudi, jer vjerujemo da je to upravo to, da je priča hrvatskih iseljenika u svojoj velikoj većini priča dobrih ljudi, priča ljudi koji su unatoč životu i unatoč svemu što im se događalo uistinu ostali, ono što je najvažnije, ostali dobri ljudi. Ovdje u Chicagu se dogodio veliki dio tih priča koje smo vam prenosili, koje ćemo vam i u budućnosti prenositi, ali mi želimo i planiramo i šire od Chicaga. Cijela naša dijaspora je zapravo naš prostor i želimo povezati iseljenu i domovinsku Hrvatsku. Diaspora.hr, doviđenja, a ne zbogom. Nalazimo se na Michigan Aveniji, najslavnijoj, najkultnijoj čikaškoj aveniji, koja je od 1928. dom hrvatskog kutka u Chicagu, i iza mene se nalaze Indijanci velikoga Ivana Meštrovića. A ovu priču o Meštrovićevim Indijancima imali ste priliku čitati na portalu diaspora.hr. Naša želja je i u budućnosti biti prozor u svijet hrvatskih iseljenika, u prozoru sve ono lijepo što se događa sa našim ljudima diljem svijeta. Baš kao što je to ovdje na Michigan Aveniji, koja je na osobit način bitna za nas Hrvate u Chicagu, ali i za uopće prepoznavanje našega naroda u Sjevernoj Americi. Doznajte tko je preminuo u hrvatskoj dijaspori. Upišite se u knjigu žalosti. U samo 5 koraka unesite stariju ili noviju obavijest o smrti. Pretražite našu enciklopediju. Diaspora.hr, doviđenja, a ne zbogom. Ponovno smo natrag u našem Hrvatskom etničkom institutu, u ovoj središnjoj instituciji, u ovoj riznici u kojoj čuvamo i iz koje izvlačimo blago koje vi svakoga dana imate priliku čitati na portalu Diaspora.hr. Pozivamo vas, postanite naši prijatelji, šaljite nam svoje priče, čitajmo i pišimo zajedno knjigu dobrih ljudi. Lijepi vam pozdrav u ime svih nas sa portala Diaspora.hr iz Hrvatskog etničkog instituta iz Chicaga.